Cigala i Melody na otvorenom radiju. Dobar dan. Ines Gožer je preko puta mene, možemo na vijesti, izvolim. Hvala. Rusija je najavila povlačenje trupa iz Hersona, no Ukrajinci s oprezom gledaju na takav potez, strahuju da bi najava ruskog povlačenja mogla biti taktička zamka. Predsjednik Volodimir Zelenski poručuje da imaju razloga za slavlje, ali emocije tijekom rata moraju obuzdati. Ovome dodajmo i da je idućeg tjedna summit zemalja G20 koji će se održati na Baliju. Ruske su vlasti potvrdile da Vladimir Putin neće sudjelovati, već će Rusiju predstavljati ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Navode da se ipak razrađuje format Putinovog sudjelovanja, pa je moguće da će se okupljenima obratiti putem video veze. Vraćamo se u našu zemlju. Predstavnici inicijative za Jakuševec zatražili su prestanak rada otvorene kompostane i gašenje rada drobilice za glomazni otpad zbog pojačanog smrada i zagađenja zraka. Također traže raspuštanje mjesnog odbora Jakuševec jer smatraju da ne uvažava prijedloge građana. Renata Bedeković iz udruge Eko Tišina. Dva mjeseca već širi se nesnosan smrad na odlagalištu, odnosno bio otpad se vozi, kontaminirani bio otpad se vozi na vrh odlagališta gdje se preko noći tako ostavlja otvoreno bez da se zatrpava zemljom. Ujutro kada radnici dođu u 4:30 ujutro, kad oni krenu to razgrtati, nesnosan smrad do 1-2 sata popodne, jednostavno ne možemo ni otvoriti vrata, peče vas za grlo, na povraćanje vam ide jednostavno više ne možemo trpjeti. Na Netflix je stigla peta sezona globalno popularne serije o britanskoj monarhiji Krune. Nova sezona dolazi samo nekoliko tjedana nakon smrti kraljice Elizabete i stupanja na tron njezina sina Charlesa III. Prikazuje događaje u kraljevskoj obitelji 90. godina prošlog stoljeća. Zbog burnih kritika o izvrtanju istine, Netflix je morao dodati upozorenje gledateljima da se radi o fiktivnoj seriji. Gledaš seriju? Ne, ne, ali joj, tako je dobro, da, otkrio sam ju prije par godina i baš te ono, uvučete u cijeli taj svijet monarhije i svega toga, tako da, baš sam se veselio ovoj sezoni, ali bit će čudno sad gledat kad kraljice više nema. Hvala Ines na vijestima. Slušaš Radno vrijeme na otvorenom. Uz Bilić Vision.